Utrka koja spaja kulturu i sport po drugi će puta u gradu na Dunavu okupiti brojne rekreativce i sportaše, a uobičajenu trkaču površinu ovoga će puta zamijeniti 198 stepenica najpoznatijeg vukovarskog simbola. Ideja je došla spontano, odnosno kolega koji se rekreativno već dugo godina bavi trčanjem, svaki dan prolazi pored vukovarskog vodotornja i evo tako je došla ideja, a mi smo zajedno u klubu, zajedničkim snagama uspjeli realizirati tu ideju. Prošle godine, kao što sam rekla, prvi put se održala i zbilja smo imali jako pozitivne povratne informacije od samih sudionika. U stepenice utrka obuhvaća i 200 metara memorialne staze, a sami kraj predstavlja izlazak na Vidikovac i dodirivanje zastave Republike Hrvatske. Do sada je ovaj zanimljivi sportski događaj privukao ljubitelje sporta ne samo iz naše zemlje, već i puno šire. Bila je i šarolika utrka, imali smo natjecatelja iz Francuske, iz Češke, iz Njemačke, Bosne i Hercegovine itd. što zbilja daje, znači to da bi se utrka i trebala održavati kontinuirano i kao da bi trebala i postati jedna utrka koja se svake godine održava na Vukovarskom vodotornju. Što se tiče u samom sportskom smislu, znači vi ne možete u svakodnevnici naći aktivnosti koje se tako u kratkom vremenu odvijaju, a zapravo koje su intenzivne i zapravo ono što je od još većeg značaja same te emocije kada dođete na vrh vodotornja, kada dodirnete tu zastavu i pogledate cijeli grad oko sebe. Za nas koji smo u organizaciji, kažem, to je zapravo jedan veliki posao i s obzirom da smo svi laici bili u tome smislu, evo možemo reći da smo ostvarili svoj cilj. Interes za utrku ove je godine još veći nego prethodne. Trenutačno se za nju prijavilo 100 sudionika, a dio ove priče može postati svatko od nas. Ove godine smo stavili ograničenje, znači da i djeca od 12. godine mogu sudjelovati, ali naravno uz pisanu suglasnost roditelja. Prošle godine imali smo čak i natjecatelja, evo rekla bih da je najstariji natjecatelj sigurno imao približno 75, ako ne i više godina, tako da nikakve prepreke nisu za sudjelovanje. U utrci bitna je samo dobra volja. Imali smo čak i natjecateljicu koja se bojala visine. Ona je taj svoj strah prebrodila tako da je imala svoju pratnju i uspjela je uspješno doći do kraja utrke. Za sve natjecatelje pripremili su i razna iznenađenja. Utrka će se održati 30. rujna u prijepodnevnim satima. Prijave su otvorene do 15. ovog mjeseca ili do popunjenja kvota, a dodatne informacije mogu se potražiti na web stranici www.protime.si.